suradnji s tvrtkom Premium Yacht Insurance by Jack Shurya donosimo seriju korisnih nautičkih savjeta. Ovim savjetima cilj je pomoći ne samo osiguravateljima brodova, već i rekreativcima koji provedu na moru nekoliko tjedana godišnje, ali i profesionalcima koji na moru provedu više od 10 tjedana godišnje. U ovoj seriji savjeta dotaći ćemo se brojnih tema, a prvi u seriji korisnih savjeta govori o sigurnom vezu. U obradi nautičkih tema uvelike nam pomaže iskustvo Jacka Shurye. Riječ je o inženjeru pomorskog prometa i sudskom vještaku za plovila. Kao vlasnik tvrtke Premium Yacht Insurance by Jack Shurya ima bogatu praksu u procjenama pomorskih šteta. Konkretno radi se o prosječno 500 šteta godišnje u periodu od zadnjih 25 godina. Osim toga, svoja pomorska znanja i vještine stekao je u nautičkom odjelu srednje i više pomorske škole, te na brodovima trgovačke mornarice, a sve to na neki način primijenio je tijekom 50-godišnje skiperske plovidbe. Zajedno s 20-godišnjim iskustvom redakcije emisije Auto, Moto, Nautic Vision, vjerujemo da ćemo ovim savjetima educirati brojne rekreativne i profesionalne ljubitelje nautike.